za vas kratko vezano za upravni sud koji je jučer do duše nepravomoćno odlučio da ministar Banožić ipak nije imao pravo sam se dodijeliti za stan koji se dodijelio. Kako vi to komentirate? Dakle, ne mogu komentirati nepravomoćne presude, ali svakako nije lijepo i svojevrsni je sukob interesa da ministar sam odlučio tome da dodijeli sebi veći stan. Dakle, ali ne mogu u ovom trenutku nepravomoćne presude komentirati. To stambeno pitanje se sad već, čini mi se, cijeli njegov mandat rješava, znamo da se prijavio i na APN. A ono što je meni veći problem kod ministra Banožića je to što se gomilaju problemi u njegovom resoru i što očito čovjek nije kapacitiran za tu funkciju koja je izrazito važna ovim, ja bih rekao, kriznim vremenima za Europu i svijet dok imamo rat u Ukrajini. I ja mislim da je to najveći problem njegovog mandata o kojem bi se trebalo više govoriti. A ovim problemima, dakle, rješavanja stambenog pitanja, dodjeljivanja sebi većeg stana, dosta se o tome govorilo u hrvatskoj javnosti, najviše je govorio predsjednik Republike, prozivajući ministra Banožića. Ali mi moramo govoriti o tome i kakav je Banožić ministar, ja bih rekao, jako loš. Pa ja sam tu rekao i komentirao već, dakle, postavite mi to vaša televizija, dakle, pitaju me novinari, ja komentiram načelno, onda ispadne kao Grmoja je prozivao Banožića, ali kao Petrov je napravio isto. Dakle, vi ste tražili ovdje isto, evo sad vi mene pitate o Banožiću, nisam ja komentirao Banožića, nego ste me vi pitali. Dakle, generalno mislim da bi bilo bolje da dužnosnici to ne uzimaju, jer se uvijek vuku nekakvi repovi. Ali isto tako treba znati da je Božo Petrov doktor, znači, psihijatrije i doktor znanosti, koji da je ostao liječnik je mogao imati povoljniji kredit od toga liječnički. Kada je pitao, on je pitao povjerenstvo o tome i pitao je može li uzeti liječnički kredit. Ne, ne možete, vi ste sada političar, niste više liječnik, dakle on ne može uzeti niti liječnički kredit, iako je studirao i završio i specijalizirao psihijatriju, niti može uzeti ono što mogu uzeti svi građani Hrvatske jer je u politici. Dakle, treba uzeti u obzir, ali osobno mislim da bi bilo bolje, jer mislim da je Božo mogao riješiti stambeno pitanje i bez toga, a sad samo vuku nekakve repove kao da je uzeo nešto što ne mogu uzeti svi građani. Tako da su političari tu uvijek u nekakvom problemu i bolje je onda čak i one stvari koje su dostupne svima ne uzeti nego uzeti.